Klapsko pjevanje je tradicionalno višeglasno pjevanje s hrvatske obale. Izvodi se a kapela, u manjim skupinama, klapama. Radi se o uistinu lijepom pjevanju, no za formiranje klape nisu presudne glasovne sposobnosti, nego prijateljstvo i zajedništvo. Jer klapa doslovno znači skupina prijatelja. Kroz škure gleda, hoćeš li se vrati? Klapsku pjesmu počinje član ili članica klape s najvišim glasom, a omiljene su teme ljubav, more i zavičaj. Ova jedinstvena glazbena tradicija dio je UNESCO-ve nematerijalne svjetske baštine. Veliki pjesnik Jakša Fjamengo rekao je: klapa je krug, a središte mu je u Omišu. Uvijek ću te svojim zvati, galebi su moji svati. Sad prestanite, ja se moram skoncentrirati. U 3 riječi, šta je klapska pisma? Srića, prijateljstvo i marenda. Uf, kako je biti dio jednog ovakvog kolektiva? Stvarno je lipo, ispunjava nas i volimo pismo, volimo druženje, veseli nas sve što je vezano uz klapu. Klape i Omiš su nerazdvojni. Jesu. Čini mi se da je svim građanima Omiša to važno jer je to nekako dio filozofije koju mi baštinimo, a to je radost i pisma življenja u ovome gradu. Ne znam jeste li čuli ranije da u Omišu postoji kuća sretnog čovjeka. To je u stvari kompletna ta naša životna filozofija. Nama je Omiš cijeli svit i mi se zahvaljujemo Bogu što smo ovdje gdje jesmo i to nekako ispoljavamo kroz klapsku pismu. Kad sve pjevate? Pjevamo ponedjeljkom i srijedom službeno na probama, ali mislim da svaka od nas pjeva stalno. Pjevamo i u autu, pjevamo doma, pjevamo na događanjima, pjevamo na natjecanjima. Jel pjevate uz marendu? Jesmo. I tu je u stvari uvijek postoji problem hoćemo li jest prije pjesme ili iza pjesme i onda u stvari jedemo i pjevamo simultano. Klapska pjesma probudila mi je nostalgiju za ljetnim druženjima prije digitalnog doba. A moj se posjet ovom kraju nastavio u toj nježnoj atmosferi. Kanjon rijeke Cetine kod Omiša jedno je od najljepših prirodnih čuda Dalmacije. Rijeka Cetina tu se probija kroz visoke krške stijene, stvarajući dramatični krajolik i noseći priče davnih vremena. Kanjon skriva i bogatu povijest povezanu s omiškim gusarima i starim utvrdama. Spoj rijeke, stijena i mora čini kanjon Cetine posebnim mjestom, na čije čari je teško ostati imun. Dunja, prije nego što je ovo bio restoran, to je vaša obiteljska kuća bila. Tako je. Ovo je meni pradjedovina, inače ovo nama u obitelji od kraja 18. stoljeća, ta neka naša loza slijed koji je i ovdje sam zapravo provela ja djetinjstvo, moj otac je proveo djetinjstvo, djed je proveo djetinjstvo i tako. Lijepo ti odgovornost imaš za sve ovo. S obzirom da smo uz rijeku, ješćemo nešto što je iz rijeke, a to je Jegulja. Brujet od jegulje i to je specifično za ovaj kraj. Tako je, jegulja, žabe, pasterva, zapravo naš jelovnik, koncept jelovnika se temelji na namirnicama koje mi imamo u okruženju, kako iz Cetine, ali isto tako iz mora što smo spomenuli da nam je blizu i iz zaleđa. Tako od cetinskih jela tu je jegulja, žabe i pasterva. Vole li vaši gosti jegulju? Obožavaju i ciljano dolaze kod nas upravo na brujet od jegulje. Baš jest ovo jelo. Da. To nije tradicionalna marenda, ali je postala.
Pa nije tradicionalna po namirnici koju mi koristimo, ali je tradicionalan način pripreme. Marenda se priprema u jednoj teći i jede se na žlicu. Po tome je brujet tradicionalna marenda. A šta ćemo staviti u brujet, ovisi o tome šta nam je dostupno. Ono što uvijek jedemo uz brujet je naravno kruh. I mi uvijek uz marendu jedemo kruh. Ali ovo nije bilo kakav kruh. Ovaj kruh ima vrlo ozbiljnu svoju priču i svoju povijest. Tako je, kruh također ima povijest dugu nekoliko stoljeća i ja ga pamtim iz svog djetinjstva. To je kruh koji ima samo 4 sastojka. Znači ono u osnovi vrlo jednostavan, priprema se na kominu, pod pekon, pod žeravom. To je kruh kako su pekli naši preci, a mi ga u restoranu želimo pružiti da bude jedna priča, jedan experience svakom gostu koji nas posjeti. Ja bih te molila, evo, malo brujeta od ljegulje, da krenem s njim i da probam ga s kruhom. Za prilog si nam stavila palentu. Tako je, to je najčešći prilog uz brujet, iako može se kombinirati. Sad ću ja tebi staviti, pa da zajedno probamo. Čekaj, još šuga malo. Jer šug je najzanimljiviji dio brudeta zapravo. Tako je. Čega se ti sjećaš kao neke tradicionalne marende u svom djetinjstvu? Pa ostalo mi je u sjećanju, meni je dida lovio je ribu i odličan je bio kuhar. I onda bi kuhao ili brujet ili sauri, tako. I sjećam se tih tečica koje bi dolazile i kojima bi se svi veselili. To su ti neki okusi koji se pamte, ali nisu samo bitni okusi, bitna je ta neka poveznica sa osobama koje su nam drage, bitne i tako i se sjećamo. Tako da hrana vezuje ljude i stvara sjećanje. A daj mi reci, što bih htjela svojoj djeci prenijeti od svih ovih stvari koje se ovdje kuhaju i koje si ti u djetinjstvu naučila? Htjela bi da ostane u sjećanju zapravo to zajedništvo. Kod nas se kući uvijek kuva ručak i bez obzira na sve obaveze koje smo svi imali, u 1,5 sat smo svi morali biti za stolom. To je bilo kao amen. Svi smo zajedno, pojedemo i onda dalje svako po svojim obavezama. A po što dođu omišani kad dođu kod tebe tu? Pa po kruh, po fritule, po žabe, paštica, adusa. Razni su razlozi. Preporučila si mi roze da popijem uz ovo, da ga probam. Tako je. Treba nam malo vino sa izraženom svježinom, s obzirom da jegulja je masna, pa da nekako balansiramo ta. Pa, ajmo probati. Može. Evo, uzdravljati. Živjelo. A što je tebi važno u ovom poslu? Ovaj posao ti daje mogućnost da usrećiš ljude. Zato koliko je god težak, izazovan, toliko je u stvari i lip. Jer na koncu kad je god zadovoljan, kad vidiš njemu osmijeh na licu, da si mu neku uspomenu, sjećat ćete se po dobrom, mislim da od toga nema ništa lipše. Kroz jelo i kroz te okuse gosti upoznaju ono što smo mi bili, kulturu, tradiciju, povijest našu. U jelima, u receptima su većinom izmiješani utjecaji svi koji su bili na ovom području, i Mlečana i Turaka, i sve je to nekako razvijalo gastronomiju kroz stoljeća i dalo nam ove recepte koje mi imamo i danas. Tu neku poveznicu nas i naših predaka. Moram ti sad priznat jednu istinu, a to je da sam bila strašno skeptična na početku kad sam shvatila da ću jesti jegulju, ali svaka skepsa je pala u vodu. Drago mi je to čuti. I ovako, evo, masnih ruku i punih ustiju, od srca ti hvala što si me primila i veselim se doći opet. Dobrodošla si. Uzdravlje. Živjela. U Omišu klapska pjesma ne živi samo na pozornici slavnog festivala. Ona čitavu godinu odzvanja uskim ulicama, trgovima i skalinama. A sakrije se i u male crkvice, mjesta akustike i mira kojima obiluje ovaj kraj. Pronašla sam nove prijateljice i otkrila da ipak, uz podršku klape, i ja mogu pogoditi pravi ton. Ohrabrila sam se kušati jelo koje sam ranije zaobilazila i iznenadila se koliko je fino. A imala sam vremena i za šetnju i opuštanje. Ovdje vrijeme kao i rijeka Cetina nekako laganije teče.
Mislim da nam svima dobro dođe malo tog sporijeg vremena, malo vremena za sebe. I zato ostavite svoj branč doma i dođite kod nas, u Omiš, na Marendu.